Protokol o postupanju u slučaju nasilja u obitelji. To je jedan operativni dokumenat u kojem su točno precizirana postupanja u slučaju, u konkretnim slučajevima nasilja i u konkretnim situacijama. Protokol je se temelji na nacionalnom zakonodavstvu, na konvencijama. Mi smo bili obavezni donijeti novi protokol u skladu sa nacionalnom strategijom o zaštiti od nasilja u obitelji 17.22. mjera 7 i uskladiti je sa odredbama i mehanizmima iz Istanbulske konvencije. Cilj i svrha mu je svakako da na jedan učinkovit i pravovremeni način se provode zakonodavne odredbe. Protokol je postojao 2005. godine, donesen prvi, izmijenjen 2006. godine. Evo, sa današnjim danom objavljujemo jedan novi protokol. Njegova svrha je i cilj da budemo efikasniji u sprječavanju ovakvog jednog negativnog fenomena. Odnosi se na obaveze našim državnim tijelima, dakle zdravstvu, znanosti, obrazovanju, socijalnoj skrbi, pravosuđu i policiji. Uvedene su i obaveze o postupanju i novim službama koje su međuvremenu osnovane. To je služba za pomoć žrtvama i svjedocima u postupcima u slučaju nasilja u obitelji, kao i probacijska služba. Značajnu ulogu cijelo vrijeme naglašavamo u sprječavanju i borbi protiv nasilja i zaštiti žrtava. Imaju i organizacije civilnog društva i svakako mediji. Dakle, svih tih 9 značajnih faktora u društvu su uključeni i predviđeni sa određenim zadacima u ovom protokolu. Ono što je značajnije i novina u ovom protokolu je da se inzistira na jednom ranom prepoznavanju rizika, na žurnim intervencijama, na istovremenim, pravovremenim međuresornim aktivnostima, na redovnom sastajanju županijskih timova koji će svaka 2 mjeseca pratiti postupke rada tijela koji su predviđeni u ovom protokolu. Ono što je izuzetno važno, to je senzibilizacija cijele javnosti, svih segmenata društva o netoleranciji prema svim oblicima nasilja, jedan proaktivni pristup da se ne čeka da se dogodi nasilje, već da se reagira kod bilo kakove sumnje na nasilje, odnosno svakako kad imamo već saznanja da postoji nasilje. Ta sumnja posebno je obvezujuća za zdravstvene djelatnike, za patronažne sestre, za pedijatre koji mogu predvidjeti, odnosno vidjeti da postoje nekakvi znaci zanemarivanja koji mogu završiti, odnosno ukazivati na nekakve teže oblike zlostavljanja. Ono što nam je izuzetno značajno i važno, to je da se jačaju žrtve, da prijavljuju, osnažuju, da se svakako radi sustavno na vjeri u sustav. Sustav ima svakako svoje poroznosti, ali sustav ima ne samo obavezu, nego ima i snagu da zaštiti svakog našeg građanina, odnosno svaku žrtvu od nasilja. Svakako da nam je izuzetno značajna prevencija, odgajanje najmlađih naših članova društva u borbi protiv stereotipnih načina ponašanja koji dovode do diskriminacije, a najteži oblici diskriminacije znamo da su onda ovakova nasilnička ponašanja. I svakako da je tu vrlo, vrlo značajna uloga medija koji senzibilizira javnost o borbi protiv nasilja. Kroz različite edukativne informativne sadržaje također ima mogućnost osvješćivati i educirati kompletnu našu naciju. U suradnji sa medijima jako je važno i način kako se o nasilju izvještava, u
pozicije žrtve, da se dodatno ne traumatizira i djeca da se ponovo ne izlažu nekakvim teškim pritiscima, odnosno dodatnim traumama.